Taksisti se danas sastali s gradonačelnikom Matom Frankovićem na temu uvođenja novog prometnog režima. Pred naše kamere stao je samo Božo Miletić, dok su ostali poručili kako ne bi javno istupali do okončanja javnog savjetovanja. Budući centar za gospodarenje otpadom i dalje vruća tema. Nakon prozivki potpredsjednika općinskog vijeća Dubrovačkog primorja Pera Grošete, župan Nikola Dobroslavić danas ga optužuje za populizam. Nakon što su nam jučer iz županije poručili kako nije uobičajeno da djelatnica daje izjavu, iako je imenom i prezimenom prozvana od strane vlasnika kuće koji tvrdi da ona ne radi svoj posao, danas župan Dobroslavić kaže potpuno suprotno. A to je njena osobna stvar. Tu ne možemo mi tjerati naše zaposlenike da izlaze pred televizijske kamere i odgovaraju na pitanje. Bili smo na autobusnom kolodvoru koji prokišnjava zbog oštećenja na krovu. Iz Liberta se obećali skore radove na sanaciji. Zadatak sanacije nam je prioritet, međutim utvrđeno je kako je nadstrešnici neophodna cjelovita i sveobuhvatna sanacija, iz čega proizlazi kako će proces biti nešto duži nego što bismo željeli. Dobar večer, poštovani gledatelji u Dnevniku na znakovnom jeziku. Prije nekoliko dana predstavljen je novi prometni režim oko povijesne jezgre koji bi trebao zaživjeti do turističke sezone. A danas su održani sastanci gradonačelnika Mata Frankovića s taksistima. O detaljima sastanka za naše kamere htio govoriti samo Božo Miletić, dok su ostali taksisti i predstavnici udruga poručili kako čekaju kraj javnog savjetovanja. Grad Dubrovnik prvi u Hrvatskoj donosi odluku o ograničenju prometa u zoni oko povijesne jezgre. Pompozno su tako iz gradske uprave najavili novi prometni režim koji podrazumijeva kategoriziranje vozila. Ideja je tek u razradi, zbog čega su danas na razgovore bili pozvani taksisti. Pa u principu razgovarali smo na temu predložene odluke koja je u javnom savjetovanju. Ja sam mu usmeno iznio svoje viđanje te odluke i rekao mu kako određena zaista treba promjene, kako treba u nomotehničkom smislu, tako i u sadržajnom smislu. Konkretno Miletić predlaže uvođenje naplate za pojedina vozila. Mislim da je puno bolje podijeliti vozila, odnosno one koji imaju pravo ulaska u zonu, na građane i poduzetnike, i da svi građani mogu besplatno proći, jer u Starom gradu se nalazi škole i ljekarna i institucije razno razne, dok se poduzetnike treba podijeliti na domaće i strane i na temelju toga odobravati određene popuste nakon kojih bi se formirala konačna cijena. Ovaj prijedlog, kaže, iznio gradonačelniku Matu Frankoviću uz dodatak kako bi domaći morali biti u povlaštenom položaju u odnosu na strance, a odgovor gradonačelnika neodređen. Pa nije ništa vele komentirao, rekao je da sve što imamo za iznijeti da upišemo u javno savjetovanje i to je to. Koja je bila onda svrha ovog sastanka? Pa vjerojatno je htio čuti što mi kao struka kažemo, ne znam, stvarno ne mogu dokučiti samu bit, ali pretpostavljam da je htio da popričamo, da čuje možda od svih šta misle, ne znam, jer kao što čujem i drugi bi se trebali danas toku dana naći s njim na istu temu, tako da evo, vjerujem da je to razlog. Kontaktirali smo i ostale taksiste, plavi, žuti i narančasti, većinom tvrde isto da su se s gradonačelnikom sastali, no da pred kamere ne žele dok se ne okonča javno savjetovanje. Miletić kaže kako očekuje suradnju s gradonačelnikom, jer bi nam svima, ističe, trebalo biti u interesu da ta prva odluka o novom režimu bude što bolja, kako bi prilagodba tekla što glađe. U svakom slučaju, do bilo kakve odluke još je dug put. Treba se okončati javno savjetovanje, analizirati svi komentari i prijedlozi, a prijedlog mora amenovati i gradsko vijeće. Gradonačelnik je ranije rekao kako primjenu očekuje od 1. srpnja, dok bi prilagodba mogla potrajati i do godinu dana. Ne smiruju se tenzije oko radova na Lučinom razdolju. Nakon što je zajednica ponuditelja Magnum Supra Elektrocentar Petek još krajem prošle godine dovela bagere i krenula čistiti pristupnu cestu do buduće lokacije, iz općinskog vijeća Dubrovačkog primorja stali su pred naše kamere i sasuli niz kritika na navodno nezakonite poteze županije. Župan Nikola Dobroslavić danas sve demantira.
Višegodišnja saga i bitka za spriječavanje realizacije projekta Centra za gospodarenje otpadom Lučino Razdolje polako je počela padati u vodu nakon odabira izvođača koji je već počeo i čistiti pristupni put do lokacije. No nemiri unutar Dubrovačkog primorja ne smiruju se baš tako lako. Nakon što je potpredsjednik njihovog općinskog vijeća Pero Grošita pred našim kamerama otkrio kako navodno i nije baš sve u toj priči išlo sukladno zakonu, jedan vrlo mali broj ljudi, vlasnika i suvlasnika, je prihvatio izvlaštenje uz naknadu. Mislim da je nekim već i isplaćeno, ali velika većina nas suvlasnika u županijskom uredu, mislim da je to bilo negdje prije 2 godine, smo se izjasnili i potpisali zapisnik da ne želimo izvlaštenje i da ne želimo prihvatiti nikakvu naknadu. Oni su nas izvlastili bez naše privole i ušli su prisilno u posjed 20. listopada prošle godine. Na sve je reagirao i sam župan Nikola Dobroslavić, koji vrlo jasno ističe kako je riječ o izvlaštenjima vezanima za važne projekte od državnog, regionalnog i lokalnog značaja, te kako se postupalo sukladno svim zakonima i propisima. Postoji postupak izvlaštenja za sve važne objekte, da smo kod Pelješkog mosta imali potpisan od svakog sugrađana na papir, ne bismo most nikad napravili, tako ni Centar za gospodarenje otpadom, koji je iznimno bitan za ovu županiju, spašava županiju i njenu budućnost od zatrpanosti smećem i nikakvi pojedinačni problemi ili nesporazumi ne mogu utjecati na tijek koji se provodi po zakonu. Nikakvog odstupanja nije bilo i nema nikakva razloga za nezadovoljstvo gospodina Grošita. No, to nije sve. Grošet je, kako je tada naveo, uručeno i upozorenje pod novčanom prijetnjom, kako bi bili sigurni da problema neće biti. A zašto se mi nismo tamo pojavili? Pa nama je pod prijetnjom novčane kazne, ako se pojavimo i budemo metali ulazak u posjed, da ćemo biti kažnjeni. Što se ja mogu glumiti, ne znam koga, i baciti se pod bager pa da me vodi policija, ili jedino je to preostalo. Nikome županija ničim ne prijeti, sve je riješeno pozitivnim propisima Republike Hrvatske i svi moramo poštivati te propise, prema njima se ponašati, županija, država, pa tako i svaki sugrađan. Dementirao je župan navode za koje Grošeta pak ima i pisane dokaze, no iz općinskog vijeća ne zaboravljaju ni županovo obećanje tijekom jedne od sjednica županijskog vijeća, kada je rečeno da će u budući centar ići samo po 40% otpada iz grada i susjednih općina. Zbog svega su putem županijskog oglasnika još tada zatražili i njegovo jamstvo. Kako bi to jamstvo davali? Pisano je tražio davala, da je kao... Davala županija jamstvo građanima za neke stvari koje ona radi. Mislim, to su smiješne stvari i nek se ostave tih populizama, treba raditi važne stvari, spašavati ovu županiju i njenu budućnost. Mještani Primorja pak budućnosti spas ne vide u izgradnji centra, već ga smatraju pogubnim za Malostonski zaljev, kvalitetu života mještana, kao i poljoprivredu i pčelarstvo. Sve u svemu, radovi su započeli, povratka nema, tko će biti taj koji će izvući deblji kraj, vrijeme će pokazati. Nakon generalnog odgovora iz županije, danas je pred naše kamere stao župan Nikola Dobroslavić, koji je na temu legalizacije obiteljske kuće koji traje dugi niz godina poručio tek kako do sad nisu imali pritužbi. Pitali smo ga i zašto nismo mogli dobiti izjavu djelatnice koju je vlasnik kuće Franjo Bevanda u više navrata prozvao. Odgovor župana je, to je njena odluka. Otkako je Franjo Bevanda prije nekoliko dana stao pred naše kamere i ispričao nam o dugogodišnjoj borbi s administracijom i pokušajem da legalizira svoju obiteljsku kuću, iz županije Dubrovačko-neretvanske koja je nadležna za takve postupke stižu različita objašnjenja, pa tako i ovo najnovije. Nismo imali do sad pritužbi na niti jedan postupak legalizacije. Mi smo imali 20.000 predmeta legalizacije u našem upravnom odjelu. Ako se preda cjelovita dokumentacija, onda to ide brzo. Posjetimo i županije su prvo rekli kako su zahtjev za legalizaciju od vlasnika kuće primili 2018. A nakon demanta Bevande rekli su kako ipak postojao još jedan zahtjev iz 2013. koji je odbačen 5 godina kasnije. Tih 5 godina u županovim očima očito nije problematično. Gospodin Bevanda, ako ima neki prigovor i ovakve optužbe koje iznosi, on će morati to svakako prijaviti službama i dokazati te svoje optužbe.
Bevan da je ranije rekao kako je dokumentaciju redovito nadopunjavao kako su to od njega tražili iz županije, no problemi su počeli kad je došlo do narušenih odnosa sa susjedima, a rekao je i kako je suprug djelatnica zadužena za njegov predmet, osim što mu je prijetio smrću, poručio kako mu samo on i njegova supruga mogu riješiti legalizaciju. Izjavu prozvane djelatnice smo tražili, no iz županije smo zaprimili odgovor kako to nije uobičajeno. No župan danas priča drugačiju priču. A to je njena osobna stvar. To ne možemo mi tjerati naše zaposlenike da izlaze pred televizijske kamere i odgovaraju na pitanje. Naravno, ali županija nije zabranila isto. Nije, ne zabranje nikom isto. Ako je bilo kakvog nezakonitog postupanja, svaki građanin ima pravo, pa čak i dužnost to prijaviti i to će službe rješavati, a nikako ne ovako pred kamerom. No kamere su pojedincima sve što im je preostalo nakon što su iscrpili sve ostale mogućnosti. Kako nam je Bevanda ranije ispričao, zvao je opunomoćenika, kontaktirao sve nadležne za njegov predmet i pokušavao doznati dokle je se stiglo, no godinama nije znao ništa. Sve do odbijenice prije mjesec dana, nakon čega je uputio žalbu ministarstvu. Tko će na mjesto Ivice Puljića, koji je otišao na mjesto ravnatelja Doma za starije Dubrovnik? Njegovo mjesto ostalo je upražnjeno. Pitali smo danas čelnika županije hoće li se i kada raspisati natječaj za to radno mjesto. Nije se raspisalo, vidit ćemo kako ćemo to riješiti. Do sad nismo ništa niti mogli, a niti napravili. Se osjeća da nedostaje to radno mjesto? Pa naravno, svak tko odgovorno radi, kad ode na neko drugo radno mjesto, osjeti se taj odlazak, međutim, riješit ćemo to kao što smo sve do sad riješili u županici. A gospođa Marina Samrajlo, li ostaje u domu ili ne? To je stvar doma, upravnog vijeća, pozitivnih propisa Republike Hrvatske. Sve mora biti po propisu. Ranije ove godine oštećen je krov na autobusnom kolodvoru u Dubrovniku, zbog čega dolazi do prokišnjavanja. Putnici koji su se danas našli na toj lokaciji prilično su ogorčeni zatečenom situacijom, a s njima je razgovarao Emerson de Souza Cruz. Mi smo ovdje u velikoj opasnosti i patimo se. Gore je otpalo, ono moglo ubiti nekog čovjeka, a inače kisnem od prvog dana, ovo od početka nije bilo dobro napravljeno. Znači neko je kriv ili opet neko pokupio nekakav novac, skočaš u džep, ali ovo nije, niti te štiti od vjetra, niti te štiti od kiše. Ja redovito ovdje prolazim, pa vidiš kako to izgleda. Da malo više misli na narod, a ne na svoje špage. Jer govoriti općenito ne znači ništa. Trebaš se odvažiti i napraviti nešto za ljude. Ja ne mogu da vjerujem, pošto ja sam iz Crne Gore, kod nas su te stanice loše, ali što se tiče nevremena, pokriveno je. A evo, žena vidim za svije, pogleda. Ne, žao mi je što je tako, ne mogu da vjerujem. Evo, Dubrovnik je jedan iz svjetski grad. Ja zbogovi. Kojeg ja svi volimo mi iz Crne Gore. I to je istina. Da je ovo sve lijepo, bilo bi to prije i sve ovako. Naučili smo na probleme. Naučili. Kao jedan grad historijski, UNESCO, mislim, grad svjetske klase. I to je velika zamjerka. Mislim, ipak kao Dubrovnik poznat u svijetu, a najgore kolodvor imamo, je li tako? Sramota ovo već dugo traje, znate, nije to baš danas. Je propušta na sve strane, vidite, mislim, kao da nema uopće zaštite nikakve, jel? A ipak je ovdje prometno mjesto, ljudi dolazi svih krajeva i onda kisne, evo kao i ja danas. Šta bi preporučio? A hitnu sanaciju, nema šta drugo, za sada. Koliko će ovo trajati, inače ova pozicija, ovdje to ne znam, ali hitna sanacija je potrebna. Eto, jedan grad, Dubrovnik, turistički grad, ovo ipak kolodvor jedan, amo reći lice, mislim da je sramota. Ma ne znam, ja mislim da bi trebalo puno bolje biti radi Dubrovnika, radi naših turista i radi svega. Nemamo se ti sakriti. Hladno, puše na sve strane, bura kuda se ne Velebitu. I ja mislim da ima puno bolji, manji gradovi, bolji kolodvora nego Dubrovnik, što zaslužuje. Da bude među najbolji na svijetu, a on je jedan najlošiji. A objašnjenje ove situacije, ali odgovor na pitanje kad će se popraviti oštećeni krov na kolodvoru, tražili smo u gradskom prijevozniku Libertas, koji je nadležan za ovaj problem. Najavili su radove, no vijesti nisu baš tako sjajne. Jednostavno je uslijed djelovanja bure otpao dio donjeg dijela krovne konstrukcije.
Mi u Libertasu smo svjesni problema i žurnosti rješavanja istog, tako da smo obavili već sve potrebne radnje kako bi našli najkvalitetnije rješenje u najkraćem mogućem roku. Zadatak sanacije nam je prioritet, međutim utvrđeno je kako je nadstrešnici neophodna cjelovita i sveobuhvatna sanacija, iz čega proizlazi kako će proces biti nešto duži nego što bismo željeli i nego što smo zapravo prvotno i očekivali. Izvođač radova će do kraja tjedna izaći na teren i nakon njegovih obavljenih radnji moće se precizirati i dinamika izvođenja radova i u konačnici troškovi. A dok on ne izađe i ne odradi ovaj svoj dio posla, još uvijek se, nažalost, ne može sa određenom dozom sigurnosti precizirati koliko će što trajati. A zbog kiše posljedice su bile vidljive i na prometnicama. Šire dubrovačko područje sinoć je zahvatilo grmljavinsko nevrijeme. Kiša pada gotovo bez prestanka. Uslijed velike količine vode ulice grada ponovno su poplavljene. Naše kamere zabilježile su stanje na nekim od najprometnijih ulica. A prema onome što vidimo, jasno je kako Dubrovnik i dalje ima veliki problem s neriješenom oborinskom odvodnjom. Najviše poteškoća i ovaj su put imali stanovnici Kantafiga. A vozila su se tom prometnicom i ovaj put kretala sporije zbog velike količine vode. Gradskoj upravi poslali smo upit na temu sanacije oborinske odvodnje. Kad dobijemo odgovor, objavit ćemo ga. Ostanite s nama i u nastavku dnevnika. Evo što izdvajamo. Iz županije danas potpisali ugovor s HGSS-om, kojim im doniraju 33.000 eura vrijednu opremu. Iz Zavoda za javno zdravstvo Dubrovačko-neretvanske županije organizirali radionicu za djecu iz dječjeg vrtića Župa Dubrovačka. U nastavku našeg programa od 21.35 slijedi emisija U mreži politike. Međunarodni je dan civilne zaštite. Na našem je prostoru simbolično obilježen potpisivanjem ugovora o primopredaji šatora i popratne opreme, koje je župan Nikola Dobroslević svečano uručio Hrvatskoj gorskoj službi spašavanja stanici Dubrovnik. Ovim je potpisom župan Nikola Dobroslović pročelniku Dubrovačkog HGSS-a Jadranu Kapoviću uručio 3 kompleta šatora za moguću uspostavu zapovjednog i operativnog centra operativnih snaga civilne zaštite kao rezultat projekta STREAM. Koliki je to vjetar u leđa posebno u vremenima prepunim izazova, ističe i sam Kapović. Dakle, ovo je jedan od primjera kako jedinice lokalne samouprave, u ovom redu, odnosno u ovom slučaju županija, sa pripadnicima žurnih službi mogu biti vrlo proaktivni. Dakle, radimo sve ono što možemo da si osiguramo što bolje uvjete i opremu, da u slučaju nekakve katastrofe već budemo spremni, a ne da reagiramo tek onda. Da šatori iznimno dobro funkcioniraju pokazuje i otpornost na obilnu kišu koja je padala tijekom potpisivanja ovog ugovora. Ipak, ovo je tek jedan dio projekta. Kroz suradnju sa županijom, dodaje Kapović, u prošloj godini HGSS je povukao 500.000 kuna, što je oko 60% proračuna stanice Dubrovnik. Što je izdašna i financijska i operativna injekcija stanice. Dakle, evo, ovim putem mogu se jedino zahvaliti županu i razvojnoj agenciji, što zaista imaju sluha za naše potrebe i rade sve da nam osiguraju ono što mogu. Evo, sve to je u cilju da nam prvenstveno građani naše županije, ali onda u slučaju potrebe i svi ostali, imaju najbolju medicinsku brigu ili bilo kakvu u slučaju nekakvih većih katastrofa. A upravo je Regionalna razvojna agencija na čelu s Melanijom Milić partner projekta STREAM koji se realizira putem programa prekogranične suradnje Interreg Italija-Hrvatska. Riječ je o projektu čiji je nositelj Zadarska regionalna razvojna agencija, a koji okuplja ukupno 16 različitih organizacija iz hrvatskih i italijanskih regija. Inače, projekt je vrijedan za našu županiju 773 tisuće eura, od toga 85% sufinancirano je Europskim fondom za regionalni razvoj. Kroz ovaj projekt proveli smo više aktivnosti usmjerenih upravo na poplave, na aktivnosti vezano za poplave i onečišćenja, opremili vatrogasne postrojbe i Hrvatsku gorsku službu za spašavanje. Sve aktivnosti su uredno završene i ostaje nam do kraja projekta, a završava do 36. odraditi nekoliko edukacija i mekih aktivnosti, tako da vjerujemo da smo bili dobri partneri i da smo uspješno završili naše aktivnosti u sklopu ovog projekta. S
Simbolično je ovaj ugovor potpisan upravo na Međunarodni dan civilne zaštite, pa župan Nikola Dobroslavić ističe kako naša županija ima doista kvalitetnu civilnu zaštitu koja je do sada uspješno riješila sve izazove. Sve u svemu zadovoljni smo s onim što imamo na sigurnosti naših građana i njihove imovine. Mi kao županija smo dali također svoj doprinos, ne samo što moj zamjenik vodi stožer civilne zaštite, nego i sufinanciranjem svih potreba koje imaju te naše sastavnice civilne zaštite. Najvažniji su, dodaje župan, ljudi, a ljudi su svakodnevno na terenu izloženi brojnim izazovima. Ovaj ugovor vrijedan je 33 tisuće eura, no njegov je doprinos HGSS-u u budućim intervencijama neprocjenjiv. Zavod za javno zdravstvo Dubrovačko-neretvanske županije u suradnji s dječjim vrtićem Župa Dubrovačka organizirao je hvalevrijednu akciju. Najmlađima su pokazali kako se pravilno peru ruke, a naučili su ih i koje su posljedice ukoliko se higijena ne održava. Zrinka Majčica bila je jutros na jednoj od radionica. Redovito pranje ruku osnova je higijene o kojoj se uči od malena, a nešto više o važnosti ove ponekad i rutinske navike imala su priliku naučiti djeca iz dječjeg vrtića Župa Dubrovačka. Prvo uzmem sapuna, otvorim vodu, pa trljam ruke, pa između, pa na drugoj strani, pa palac i drugi. I uzmem papir, ovršen i bacim smeće. Zašto peremo ruke? Zato jer će nam doći bakterije. I što kada dođu bakterije? Onda ćemo dobiti bolesti. Ja idem sa mamom u park. Je li opereš ruke nakon parka? Da. Kad još pereš ruke? Kad idem u WC, onda idem pra ruke. Maleni su imali priliku čuti kako bi se ruke trebale prati i prije jela, nakon brisanja nosa, kašljanja, kihanja, kontakta sa bolesnom osobom, kontakta sa životinjama, te u svim slučajevima kada su ruke potencijalno u kontaktu sa mikroorganizmima i drugim štetnim stvarima. Pravilno prati ruke u principu sa punom i vodom, bitno je oko noktiju, ispod noktiju, između prstiju, palac, cijele ruke, šake, dobro oprati, strljati, osako 15 sekundi, najmanje, osakovati, dobro i posušiti. Sve su to naučili ovi mališani kroz radionicu pravilnog pranja ruku koja se provodi u suradnji dječjeg vrtića Župa Dubrovačka i Zavoda za javno zdravstvo Dubrovačko-neretvanske županije. Djeca rado prihvaćaju te radionice, mi smo u vrtiću zadovoljni i sretni da možemo surađivati sa Zavodom za javno zdravstvo. Inače u našem vrtiću, rekla bi naše odgojiteljice, mi smo kao evo najbolji vrtić i jako puno su nam važne edukacije općenito, a pogotovo edukacije vezane za zdravstveni odgoj. Ruke su jedan od mogućnosti načina prijenosa različitih i bakterijskih i virusnih infekcija i želimo djeci pokazati kroz ove radionice, kroz ovaj jedan specifičan način prikaza prisustva, simboličnog prisustva bakterija ili virusa na njihovim rukama, poslije pranja ruku da te ruke izgledaju čiste. Čistoća je pola zdravlja, a zdrave navike stvaraju se od malih nogu, zbog čega je ovaj projekt uistinu hvale vrijedan. S 1. ožujka stigla su nova poskupljenja. Više cijena odnose se na higijenske potrepštine i kozmetiku pojedinih stranih tvrtki, a pojedine namirnice mogle bi poskupjeti i do 10%. Prema podacima Eurostata, Hrvatska je među 5 najgorih država EU kada je riječ o poskupljenjima. Do povećanja cijena došlo je uslijed izmjena cjenika dobavljača, a prema najavama trebala bi poskupiti hrana, piće i kućne potrepštine. Dobavljači maloprodajnih lanaca najavili su da će povećati cijene mnogih proizvoda od 5 do 10% zbog inflacije, koja je i dalje visoka.
Stigli smo do sporta. Povijesnu pobjedu ostvarili su juniori splitskog Hajduka, koji su svladali Manchester City 2-1, te na taj način izborili četvrtfinale Lige prvaka. Za čudo na Poljudu, u vrijednoj pobjedi zaslužan je i rođeni Metkovac, dijete NK Jadran Luka Ploče, Mate Antunović, koji je u 33. minuti pogodio za povećanje prednosti 2-0. Evo njegovih dojmova nakon što je splitski klub ostvario plasman među 8 najboljih klubova u Europi. Pa je, sam malo provozao, mislim da mu je bila lipa i ugodna vožnja. Šalim se, bilo je stvarno super, no vam je dao odličan balon u dubinu koju sam napao, prošao sam ovoga i pogodio prvi kut. Pa za ove ljude više ne treba trošiti riječi, ja sam njih pozvao na utakmicu, radni dan, 2 sata popodne, četvrtak, još prva ekipa ima te 2 teške utakmice, ne znam stvarno šta bi rekao. Ja, prezadovoljan sam i s njima i mi momci tu igrat pred njima, to je nešto najveće što možemo doživjeti u ovom klubu. Vaterpolisti Juga Adriatic Osiguranja ostvarili su vrijednu pobjedu u Ligi prvaka. U dvoboju 9. kola skupine B nadigrali su mađarski OSC 13-18 i na taj način učvrstili svoju poziciju na 4. mjestu. Odlična utakmica sa naše strane, stvarno su momci dali sve od sebe. Igrali smo obranu od samog starta pa do kraja. To znači, borili i ginuli za svaku loptu i to nam je na kraju donijelo i dobar rezultat. U obrani vjerojatno naša najbolja utakmica ove sezone i fantastična energija. Ono što smo izgubili protiv Špandova sa porazom, sad smo malo nadoknadili i eto, opet smo u igri za finalit. Nakon dugo vremena smo loših utakmica odigrali napokon dobru utakmicu, možda čak i najbolju ove sezone, i dobro će nam doći za samopouzdanje za nastavak sezone i za ispunjenje naših ciljeva, to je Final Eight. Veslački savez Dalmacije objavio je kako nova sezona Kupa Dalmacije počinje 5. ožujka regatom u Splitu. Veslačice i veslači Neptuna sudjelovat će i ove godine, a u godini u kojoj Dubrovački klub slavi 100. rođendan, očekivanja za ovo natjecanje visoka. Tako je, nakon Rijeke sad slijedi nam prva regata Kupa Dalmacije, Memorial Zlatko Celent u organizaciji Veslačkog kluba Gusara u Splitu. U nedjelju će se ona držati, vjerujemo lijepom vremenu i konačnom, da tako rečem, probijanju onog zimskog perioda stanke sa prvim regatama. Treneri Bečić i Čondrić su, mislim, dobro pripremili kako školu veslanja, tako i sve ove takmičare. I onda kreće, već za 14 dana nakon toga, sredinom ožujka smo na regatnoj stazi u Zatonu kraj Šibenika, gdje je VK Krka organizator, a onda nas veseli ona naša regata, planirana je za 2.–4. početak travnja, nedjelju, kada bi ugostili mi u Rijeci Dubrovačkoj kao Neptunu sve naše klubove iz Dalmacije i naravno uvijek dragog nam kluba Ramu iz Bosne i Hercegovine. Ja vjerujem da ćemo opet biti među prva 3-4 kluba, a onda tu male razlike bodovne nas dijele. Moram priznati, malo biti sreće, nekad neko vam se razboli, otpadne važna posada, ali vjerujem da će Neptun tu voditi jednu od glavnih riječi u borbi za ukupni poredak. U derbiju 4. kola prve B lige vaterpolisti Belvija slavili su Splitu protiv Poška 14-13, te na taj način stigli do 9. boda ove sezone i ujedno 2. mjesta na ljestvici. Uspješan je bio Gusar koji je kod Sisije slavio 14-9. Pa evo, sigurno Pošk, branitelj naslova, nije bolji motiv na utakmici biti. Krenuli smo vrlo loše, 2-0 na početku. Okrenuli smo do poluvremena na 7-6 i mislim da je ključna bila ta treća četvrtina gdje smo mi pošli sa 3 pogotka na 10-6 i održavali tu prednost do kraja. Pošk se čak i vratio, fali smo taj peteraz 2 minute do kraja na 3 razlike. Nismo zabili, Pošk imao napad za izjednačenje, ali ipak smo spretno odigrali obrani i mislim zasluženo pobjedili. Što se tiče poretka, sad je dosta toga jasnije što se tiče onih kandidata za vrh, gdje zasigurno i uoči početka sezone spada Belvi. Pa jes, Belvi je uvijek tu među prve 3-4 ekipe u sezoni. Galeb jedini sa sve pobjede, Mig, Pošk, Opatija i Kostrena su s tim jednim porazom. Sad nama dolazi Kostrena, mislim ako budemo u punom sastavu da ne bi trebalo biti problema. U nastavku slijedi vremenska prognoza.
unutrašnjosti pretežno oblačno, a na Jadranu promjenjivo u sunčana razdoblja. Mjestimice će padati kiša u gorju i snijeg. U Dalmaciji lokalno može biti pljuskova praćeni grmljavinom. Vjetar slab do umjeren još u noći u gorju i jak sjeveroistočni. Na Jadranu umjerena do jaka bura pod Nove Lebita s olunim udarima, a na južnom dijelu većinom umjereno jugo. Prema večeri vjetar u slabljenju. Najniža jutarnja temperatura zraka od minus 1 do 4, na Jadranu uglavnom od 6 do 11 celzijevih stupnjeva. Najviša dnevna između 4 i 9, u gorju ponegdje niža, a na moru od 12 do 16 celzijevih stupnjeva. Na krajnjem jugu Hrvatske i dalje relativno toplo uz umjereno i jako jugo, tek ponegdje na večer bura. Biće nestabilno, posvuda može pasti poneki pljusak ili malo kiše. More umjereno valovito i valovito, temperatura zraka danju ponegdje i do 17 celzijevih stupnjeva. Prije podne u gradu oblačno, tek pokoju zraku sunca i istočni vjetar. Temperature zraka od najnižih 11 celzijevih stupnjeva. Vjetar će u drugom dijelu dana okretati na sjevero-istočnja koji će donijeti više vedrog vremena. Temperature zraka do 15 celzijevih stupnjeva. Noć uglavnom vedro uz jak sjevero-istočnjak i temperaturu zraka od 10 celzijevih stupnjeva. Na Jadranu promjenjivo s mjestimičnom kišom, osobito još u četvrtak. U Dalmaciji ponegdje i u petak, još u četvrtak prije podne biti olujnih udara bure. Zatim će se smirivati, a u pretežno sunčanu subotu popodne okrenuti na umjeren sjeverozapadnjak. Temperatura u blagom porastu. Biometeorološke prilike u većini zemlje i dalje će veći dio dana biti razmjerno nepovoljne, no poboljšavat će se prema kraju dana. Niska naoblaka i dalje će negativno utjecati na raspoloženje i radni elan meteoropata, a vjetar pojačavati osjet hladnoće. Uz manje naoblake te slabljenje vjetra povoljnije, no ne i sasvim povoljne biometeorološke prilike očekuju se na krajnjem jugu zemlje. Bilo je to sve u današnjem dnevniku na znakovnom jeziku. Hvala vam na pažnji i lijepi pozdrav!